Dragi gledatelji televizije Šibenik, poslušajmo evanđelje 33. nedjelje kroz godinu. Iz evanđelja po Marku. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: u one dane, nakon velike nevolje, sunce će pomrčati i mjesec neće više svjetljeti, a zvijezde će s neba padati i sile će se nebeske poljuljati. Tada ćete ugledati Sina čovječjega, gdje dolazi na oblacima s velikom moći i slavom. I razaslaće anđele i sabrati svoje izabranike s četiri vjetra, s kraja zemlje do na kraj neba. A od smokve se naučite prispodobi. Kad joj grana već omekša i lišće potjera, znate, ljeto je blizu. Tako i vi kad vidite da se to zbiva, znajte, blizu je na vratima. Zaista kažem vam, ne, neće uminuti naraštaj ovaj dok se sve to ne zbude. Nebo će i zemlja uminuti, ali riječi moje ne, neće uminuti. A o onom danu i času nitko ne zna, pa ni anđeli na nebu, ni Sin, nego samo Otac. Evanđelje 33. nedjelje kroz godinu započinje Isusovim govorom o neodređenim vremenu. U one dane tada će se, a završava tvrdnjom da o onom danu i času nitko ne zna. Međutim, ni Isus nije obećavao daleku i neizvjesnu budućnost. Kraljevstvo je Božje među vama, ponovio je više puta. I ne bojte se, ja sam pobijedio svijet, hrabrio je svoje učenike. Takvu poruku upućuje i govoreći o suncu, mjesecu, zvijezdama, silama nebeskim i stanovnicima neba. Njegovi suvremenici vidjeli su na obzorju sunce, mjesec i zvijezde. Bio je to njihov svijet. Evanđelist i prvi kršćani u tom su svijetu doživljavali progone i smrt. Podsjećajući na Isusov govor da će sunce pomrčati i mjesec više neće sjati, a zvijezde će s neba padati i sile će se nebeske poljuljati, evanđelist poručuje da će ono što sada gledaju i doživljavaju biti promijenjeno. Svijet u kojemu ne vlada dobro bit će drukčiji, preobrazit će se. Marko ne piše da bi prestrašio vjernike na dolaskom groznih budućih vremena, nego da bi ih ohrabrio u sadašnjosti. Poručuje im da zlo ne može nadvladati, jer je Bog pobjednik povijesti. Smokva o kojoj govori evanđelje može se vidjeti samo očima vjere. No kako ćemo vidjeti Sina na oblacima ako ga ne uspijevamo vidjeti kada hoda našim ulicama s licem siromašnih i potrebitih, nepravedno iskorištavanih, u licima očajnih bez potpore prijatelja, s licem odbačenih zbog opiranja moćnicima, ako ga ne prepoznajemo kada nam upućuje svoju riječ i kada nam daje svoj kruh? Kako ćemo moći srcem prionuti uz riječi koje ne prolaze, ako se vežemo uz svaku riječ koja se gasi čim je izgovorena? U ono vrijeme, kažu ova teško shvatljiva čitanja, ali pravi su problem ova vremena, ovi naši dani. I dok se opiremo slušanju Isusova govora o onome danu, zapravo govorimo kako ne uzimamo ozbiljno ovaj dan, darovanost dana. Naš kršćanski život uvijek je u protegnutosti prema vječnome, ali ostaje dojam da niti među kršćanima nije ukorijenjen govor o smrti i vječnosti, a bez njega ni liturgija nije potpuna, niti smislena. Kako slaviti nešto, kako se radovati nečemu, odnosno nekomu tko nije u nama duboko nastanjen. U vjerovanju izgovaramo bitnu istinu vjere: vjerujem u život vječni. U tom je izrijeku sadašnja vjera o budućemu, sigurnost kršćanske nade koja se potvrđuje ljubavlju, jer vjerovana vječnost neodvojivo je povezana sa sadašnjošću. Mogao bi nam netko s pravom prigovoriti da ne vjerujemo sadašnjemu životu,
A kako onda možemo vjerovati budućemu? Molimo u psalmu, ti u ruci držiš moju sudbinu, moj život. Ovdje se nameće pitanje samo po sebi. Jesmo li prožeti tom predanošću ili se u konačnici ipak oslanjamo na svoje vrijeme, ne na ono vrijeme? Vječni život istodobno je i dar i zadaća. Vječnost ima toliko zajedničkoga s prolaznim, jer život nam je darovan da bismo tražili Boga, smrt da bismo ga našli, a vječnost da bismo ga posjedovali i bili njegovim posjedom. Ako svoga bližnjega uzmemo na rame i ako hodamo zajedno s njim, ako je potrebno i kroz valovlje Crvenoga mora, kako bismo ga donijeli sigurno na drugu obalu, makar i uz cijenu pada na toj drugoj obali, vjerujemo da padamo u ruke Božje, u život vječni. Navodeći primjer smokve koja propupa i tako svi znaju da je ljeto blizu, on jasno podsjeća na dva bitna elementa svoga propovjedanja izražena na početku njegova javnog djelovanja. Radi se o rečenici ispunilo se vrijeme, približilo se kraljevstvo Božje. Prema onome što se događa u svijetu, svaki bi čovjek koji vjeruje Isusovu evanđelju trebao biti sposoban u svome vremenu razlikovati pravoga Boga od lažnih bogova i prepoznati snagu Božjega kraljevstva, koje se doduše s mukom probija, ali na kraju pobjeđuje sve propadljive sile ovoga svijeta. Molimo stoga Gospodina da nam udjeli snagu zrenja, hrabrost čekanja, da mognemo donijeti plod u vrijeme plodova kad On dođe u slavi svojoj i pruži ruku da ubere plod sa stabla života našega.